Hajduk je danas doznao ime suparnika u drugom pretkolu Europske lige. Biće to momčad Skonto Riga. Prva utakmica igraće se u Splitu. Uzvrat je u Latviji. Trener Hajduka Mišo Krstičević. Najprije, jeste li zadovoljni? Pa teško reći jesmo li zadovoljni. Dobili smo jednog šestrukog prvaka Latvije, koja sigurno nije bezazena momčad. Međutim, kažem, u svemu tome dobro je što igramo prvu utakmicu u Splitu, što je prva utakmica znači pred našim, nadamo se, mnogobrojnim gledateljima, gdje ćemo probati ostvariti što bolji rezultat. Bitno je reći samo da oni su, da njima prvenstvo u samom tijeku, da su prvi na tablici, da je poslije 16 kola koji su već odigrali, sigurno je momčad u optimalnoj formi. Mi tek se trebamo pripremiti, de facto i još osnažiti našu momčad i dobro se pripremiti za tu utakmicu. U svakom slučaju, ono što ste istaknuli, najvažnije od svega, prva utakmica sezone 19. srpnja bit će na Poljudu i to je Europska Hajduk s Skonto Rige. Pa izuzetno mi je drago da ćemo sezonu Poljudu otvoriti sa međunarodnom utakmicom. Nadamo se da ćemo biti potpuno spremni, da će momčad biti, kao što je ponovo osnažena sa još kojim igračem, jer mi smo de facto sada u samoj sredini naših priprema i nadamo se da ćemo publici u Splitu pružiti jedan užitak i da ćemo pobijediti sa jednom gol razlikom koja će nam omogućiti mirno putovanje u Latviju.